Utakmica u Puli je biti ili ne biti za Marija Kovačevića. Nakon niza loših rezultata, nakon poraza od Celte, koji više boli zbog nezalaganja igrača nego samog rezultata, Istra bi ponovno mogla biti kobna za trenera Dinama. Prošle godine je presudila Fabiju Cannavaru, a mogla bi presuditi i Mariju Kovačeviću. Može se desiti poraz, to je normalno u sportu. Mada bi 4. poraz u 13 kola bio previše za preživjeti na klupi Dinama. Ali više od poraza čekamo vidjeti kako će se ekipa postaviti. Budimo realni, Mario Kovačević je jako sličan Zlatku Daliću. Dosadne konferencije za novinare, iste rečenice, uvijek je sve pozitivno, sve bljutavo bez soli. Isto tako ne očekujem neke velike promjene. Šef Dinama je zadao formaciju kojom klub mora igrati. Od hakla zaposlenih u klubu do veterana svi moraju igrati tako jer tako igraju Barcelona i Atalanta. Uzor iz Zvonimira Bobana. Ne bi to bilo ni toliko loše da imamo priliku vidjeti neke druge igrače. A utakmica s Istrom je još veća prilika nego ona protiv Vukovara u Vinkovcima. Ozljede igrača i kartoni, te utakmica sa Celtom u četvrtak otvorila je vrata promjenama. Ono oko čega najviše vage u ovom videu je treba li Filipović dobiti šansu na vratima. Treba odmoriti Nevestića. Najviše od medijskih natpisa i otrovnih strelica. U zadnjem redu otvoreno je mjesto za desnog braniča ili popularno zvanog desnog beka. Tu bi samo jedan igrač morao igrati bez ikakvih rasprava. Noa Mikić mora dobiti šansu, neka pokaže što zna. Ako je uzor kluba Barcelona ili Atalanta, onda 18-godišnji igrač ne da je već morao igrati za seniorsku momčad, nego to mora biti imperativ, pogotovo protiv Istre. Od stopera. Scott McKenna će sigurno nastupiti, a partner bi mu trebao biti Galešić. Mislim da je Dominguez uz ozljedu dosta loše odigrao utakmicu protiv Celte i trebao bi mu odmor. Što se tiče lijevog beka, tu dajem Kovačeviću za pravo izbora. Goda ako želi da je obrana čvršća ili Vinlof ako želi biti opasniji napadaški. U sredini se zna da će jedno mjesto biti rezervirano za Benasera, a ostalo 2 mjesta će vjerojatno popuniti Zajc ili Vilar i Ljubičić. Ne vjerujem da će Kovačević odustati od svojeg sastava. Iako je ovo idealna prilika da se da šansa Stojkoviću i Mudraži, koji bi uz Benasera mogli pokazati što znaju. Na krilima Arber Hoča je siguran na lijevoj strani, a na desnoj bi više stavio ulog na Lisicu nego na Bakrara, dok će sigurno napad predvoditi Diondrena Beljo. Volio bih da Dinamo pobjedi. Još više bi volio da vidim trku i želju, pogotovo veznog reda u stvaranju pritiska. Volio bih vidjeti centrošuteve i udarce iz daljine. Ali kao da smo se već navikli na nosadno dodavanje zadnjega reda i vraćanje lopte do vratara, pa onda u nedostatku boljih rješenja ispucati loptu prema naprijed. Ništa novo, ništa uzbudljivo. Ako gledate ovaj video nakon utakmice, napišite mi kako vidite ovo predviđanje, jesam li bio blizu. Hoće li ovo biti kraj ere Marija Kovačevića? Ostaje nam da vidimo.